Savjetovalište. Psihološki centar TESA je povodom 6. tjedna psihologije u Hrvatskoj u Odjelu za školstvo Matice Hrvatske organizirao jedan stručni skup ili okrugli stol, možemo reći, pod naslovom Imamo problem, ali nemojte nikom reći. S podnaslovom Posljedice prikrivanja pojedinih obilježja u djetinjstvu. Vrlo zanimljiva, intrigantna tema i nekoliko kolegica psihologinja će o tome govoriti. Najprije pitam Tanju Dejanović-Šagadin, zašto ste se odlučili za ovu temu? Tema je izrasla zapravo iz naših iskustava iz prakse. S jedne strane kolegica je doktorirala i istraživala predrasude kod djece gdje se onda zapravo pojavilo ovo prikrivanje obilježja kao jedna od varijabli koja je u tome bila značajna. A s druge strane, ja sam recimo kroz svoj rad na projektu Ruka podrške vezan za žrtve vršnjačkog nasilja isto tako opažala da među žrtvama vršnjačkog nasilja se često nalaze djeca sa teškoćama u razvoju ili s nekim drugim obilježjima koja su često skrivena i koja nisu tako jasno, tako očita drugoj djeci, a na neki način baš prikrivanje tih obilježja utječe na taj pojačan nasilje druge djece prema njima. Pa nekako tako iz naših tih razgovora, iskustava, razgovora dalje s kolegicom koja radi u vrtiću, kako to u vrtićima, kako u školama, se zapravo iskristalizirala tema da je to nešto što je bitno za govoriti o tome, pa smo povodom tjedna psihologije iskoristili priliku da otvorimo i tu temu. Ovo je prilika da koju riječ kažemo i o samoj TESI, to je psihološki centar koji okuplja isključivo psihologe i to već niz godina. Pa tako je, psihološki centar TESA sad već 22. godinu djeluje. Mi stalno imamo otvorenu našu telefonsku liniju, telefon za psihološku pomoć od 10 do 10 svakim radnim danom na broju 482888. Naši psiholozi pružaju psihološku pomoć svim zainteresiranim građanima. Imamo internet savjetovanje, savjetovalište za mlade i čitav niz drugih projekata koji su usmjereni na pojedine dijelove populacije i stvarno uglavnom usmjereni na pružanje psihološke pomoći. Pretpostavljam da upravo iz tema vaših pozivatelja proizlaze i teme o kojima govorite onda javnosti, bilo kroz stručne skupove, tribine i sl. Tako je, to uvijek proizlazi iz naših iskustava, iz našeg rada, iz poziva recimo naših korisnika koji traže određene teme gdje primijetimo da se nešto pojačano pojavljuje, jer imamo zapravo veliki broj korisnika, imamo nekako i veliki broj članova naših psihologa, tako da nekako opažamo promjene u društvu i trudimo se reagirati na njih. Korisnici vaših usluga, ako se može tako reći, su i mladi i odrasli, odnosno sve generacije. Tako je, te se nešto više možda usmjerena s nekim projektima prema mladima, znači savjetovalište za mlade, Ruka podrške i čak i trening savjetodavnog razgovora ili edukacija o vršnjačkom nasilju su usmjereni ili prema mladima ili prema ljudima koji rade s mladima, ali naše savjetovalište je otvoreno i za ljude svih dobi i imali smo isto tako projekte koji su usmjereni prema starijima, prema obiteljima i na taj način zapravo, i kažem vam, kako imamo mi široko članstvo, 26 psihologa koji su aktivni, onda prema različitim interesima naših članova se okupljaju radne skupine. Dakle, u današnjoj emisiji savjetovalište govorimo o temi Imamo problem, ali nemojte nikom reći. To je naime naslov što ga je psihološki centar TESA kao stručni skup organizirao u Odjelu za školstvo Matice Hrvatske. Nekoliko je predavačica, razgovarat ću sa doktoricom Jelenom Maričić. Naslov vašeg predavanja je Uzroci i posljedice prikrivanja takozvanih nepoželjnih obilježja u djetinjstvu. O čemu se radi? Pa znači radi se zapravo o tome da život u društvu funkcionira velikim dijelom tako da je neka pretpostavka da su ljudi prosječni po svojim obilježjima i onda oni koji po nekom svom obilježju nisu prosječni i to na način koji društvo smatra lošim, imaju velikih problema. Dakle, oni postaju na neki način označeni kao društveno manje prihvatljivi i oni čije obilježje nije vidljivo, zbog toga se često odluče da ga zapravo prikriju misleći da će se tako zaštititi
od posljedica. I sad naravno oni se s jedne strane štite od posljedica jer nemaju onu otvorenu diskriminaciju da ih neko ismijava, izbjegava i slično. Međutim, s druge strane stvaraju si vrlo veliki pritisak jer se stalno boje ako se to obilježje otkrije što će biti, koje će biti posljedice. Moraju jako paziti da kontroliraju govor, ponašanje, puno razmišljaju o mogućim propustima i slično. Ono što se recimo pokazalo u istraživanjima sa djecom je da djeca sa disleksijom koja su bila najviše sklona koristiti te strategije prikrivanja svojih problema, prikrivanja emocija, da su u krajnje rješenje je bilo nepovoljnije za njih nego za ovu djecu koja su se odlučila za neke druge strategije. Dakle, oni su se susreli sa najviše rizičnih faktora, najrijeđe su primali adekvatnu pomoć, na kraju su oni bili ti koji su bili više ismijavani, jer ta njihova značajka je bila najmanje jasna drugoj djeci i slično. Moramo imati na umu da je djetinjstvo formativno razdoblje i da takva iskustva u djetinjstvu jako utječu i na kasniji razvoj tog djeteta. Doktorice Marić, spomenuli ste disleksiju, dakle to je područje govora. Vjerujem da postoji još niz područja u kojima zapravo djeca te svoje neke neželjene oblike ponašanja ili poremećaje prikrivaju. Dakle, znači ono najčešća nekakva obilježja koja se prikrivaju jesu nekakve bolesti, različiti poremećaji, onda djeca često prikrivaju nekakve obiteljske karakteristike, dakle ne žele da se zna da su iz obitelji lošijeg materijalnog statusa, da su odnosi možda u obitelji nekvalitetni, osjećaju se stigmatizirano zbog toga pa glume pred drugom djecom da je drugačije. Ili ne vole da se zna da su neki specifični obiteljski odnosi u pitanju, primjerice neka djeca prikrivaju da su im roditelji razvedeni jer se boje da će se time previše razlikovati od druge djece i slično, ili da možda član obitelji ima neku karakteristiku, primjerice da je otac u zatvoru, da je majka duševno bolesna i slično. Ono što je zapravo neki cilj je da se te sve osobine, te sve specifičnosti drugoj djeci pokušaju približiti, objasniti, jer ono kada se zapravo ide na negiranje problema, pa se u školi ide možda pristupom nećemo mi pričati o tome, ali ćemo se usmjeriti na nekakve druge značajke tog djeteta, ovo ćemo staviti pod tepih, zapravo upravo to što je pod tepihom postaje negdje vrlo, vrlo značajno i za to dijete i za okolinu, jer vide da je nešto skriveno, vide da im je nešto čudno, a nije im jasno što je. Pretpostavljam da se ta obilježja i načini ponašanja zapravo javljaju već u skupinama u dječjem vrtiću. Tada bi ih već trebalo uočavati. Da, naravno. I u nekim vrtićima se to zaista vrlo kvalitetno radi. U školama nekad ima više problema jer se više škole usmjeravaju neke na ovaj obrazovni proces, a zanemaruju možda ove neke specifičnosti osobne i obiteljske s kojima su djeca došla u školu, a pogotovo, kažem, kada je neko obilježje u pitanju koje baš nije jasno, nije vidljivo, pa se onda i lakše prikrije i možda zaista misle nastavnici i roditelji da je to za dijete najbolje, međutim to i istraživanja i neka iskustva iz prakse pokazuju da to nije najbolje rješenje za dijete, dapače da je vrlo povrijeđujuće za njega. Psihologinja Tanja Dejanović-Agadin već se niz godina bavi vršnjačkim nasiljem. Znam da ste imali mnogo radionica, predavanja, seminara. Kako kad se o toj temi razgovara, kako to prihvaćaju mladi u školama? O temi vršnjačkog nasilja, pa djeca u pravilu to dobro prihvaćaju, osobito onaj dio kad ih se negdje, u početku je to naravno šala, zezanje i tako, njima je to nešto s čim se nažalost puno sreću, pa im nije nepoznato, ali kad se počne razgovarati o tome dijelu kako se osjećaju djeca koja su izložena vršnjačkom nasilju, kad ih se zamoli da se postave u tu ulogu, da i sami kažu kako bi im bilo u tome i koliko bi htjeli biti suodgovorni u takvim, kad im se objasni ovaj opći koncept suodgovornosti njih kao promatrača ili onih koji to rade, onda se zapravo više i misle o tome i negdje su skloni razmišljati ozbiljnije o tome što rade. Mislim da je u tom smislu svakako važno nekako djecu pozvati
djecu učiti odgovornosti. I odgovornosti i ovim nekakvim normama ponašanja u društvu i toleranciji, recimo, što je bitno, naravno, i za vršnjačko nasilje, ali i u ovoj priči, znači, kod skrivenih obilježja ili općenito kod nekih obilježja, znači, koja nisu skrivena, koja su neke karakteristike po kojoj se djeca razlikuju, jer se za vršnjačko nasilje često bira, to je kao povod, ne stvarni uzrok, ali se bira dijete koje ima neko obilježje koje ga po nečemu razlikuje. Bilo je da je to sad nacija, vjera, debelo, mršavo, znači bilo kakva nekakva odstupanja od nekakve normale, u tom smislu se mogu izabrati kao nešto zbog čega će dijete biti na tapeti, recimo to tako, a to je nešto što zapravo je bitno odgojno djelovanje odraslih i u tom smislu i njihovih učitelja i roditelja i uloga i stručnog tima na neki način da djecu u takvim nekim situacijama kada im dolazi dijete koji se po nečemu bitno recimo razlikuje, ima neku karakteristiku ili karakteristiku koju djeca ne razumiju, možda da na neki način pripremi razred, da ih se poduči upravo u ovom dijelu toleranciji, različitostima, da razumiju da svijet nije tako jednoobrazan, da oni između sebe isto tako nisu baš tako jednoobrazni i prosječni kao što nekad sebe doživljavaju. Psihologinja Jadranka Orehovec ima predavanje s naslovom Kako poduprijeti prihvaćanje sebe u individualnom savjetovanju učenika. To je vrlo jedna suptilna tema. Koliko mladi prihvaćaju to? Pa istina je da mladi zapravo imaju problem sa prihvaćanjem sebe i često iz toga što teško prihvaćaju sebe zapravo možda pokazuju da i ne prihvaćaju druge. I jako je važno zapravo i svako individualno savjetovanje i rad sa mladima mora nekako uključivati tu komponentu da oni nauče bolje se osjećati u svojoj koži, prihvaćati sebe i onim nekim dijelovima svog života s kojim možda nisu najsretniji, koji možda, evo kao što u predavanju danas pričamo, možda čak neki dijelovi društva imaju negativne stavove prema tim karakteristikama. Ali znači važno je da mladi nauče osjećati se dobro sa onim što imaju, što je dio njihovog identiteta, a da ne dozvole da na neki način sami sebe zapravo stigmatiziraju. Da, samo mnogo puta se dogodi, oni već dolaze u više razrede škole, a da im nitko u tome od stručnjaka nije pomogao. Da, nažalost istina, jer puno puta, pogotovo ove stvari o kojima pričamo danas, znači neke karakteristike po kojima ljudi mogu biti stigmatizirani, a koje nisu jasno vidljive na prvu, zapravo osoba ih vuče sa sobom i osjeća teret i muku toga, a nema zapravo priliku možda pokazati, razgovarati sa okolinom i doživjeti nekakvo prihvaćanje od okoline i zapravo onda time i promijeniti svoju ideju da možda okolina ga neće prihvatiti. Znači u smislu, evo, ako mlada osoba ima epilepsiju i ako roditelj kaže nemoj pričati o tome, nemoj nikome govoriti, onda mu znači negdje poručuje to je nešto čeg se trebaš sramiti. I sad kad negdje osoba taji tako jedan zapravo dio sebe, ona može i sama se početi osjećati, pa može je to stvarno zapravo nešto loše, pa evo vidiš pa čuje neke komentare okoline u nekom kontekstu razgovora, on je padavičar ili nekakve takve ružne i onda zapravo osoba misli joj stvarno je koma, ja to moram skriti, jer ako to neko otkrije, ja ću zbog toga biti tretiran drugačije. I onda je to nešto zapravo što okolini možda normalno negdje nije vidljivo, osim ako osoba ne doživi samu situaciju napada, ali onda zapravo okolina nema priliku možda niti pružiti to neko prihvaćanje i mlada osoba nema priliku razgovarati zapravo o tome van nekog uskog kruga obitelji, onda to zaista izgleda kao neka tajna koju smo evo uspjeli skriti. Mnogi bi se možda iznenadili koliko je takvih tajni, koliko je djece koja su kronično bolesna, koliko je djece koja imaju teških obiteljskih problema, svaki dan uredno dođu u školu i zapravo trpe. Da, trpe jer moraju nekako na površini izgledati da je sve ok, da nema ništa što ih muči, da nemaju nikakav dio života zapravo koji nekako vuku kao teret sa sobom.
Današnje savjetovalište snimili smo u Odjelu za školstvo Matice Hrvatske, gdje je Psihološki centar TESA organizirao predavanje tribinu pod naslovom Imamo problem, ali nemojte nikom reći. Savjetovalište su pripremili Zvonimir Vajdić i Višnja Biti. Do slušanja.